Ni osmi dan nasilja u Grčkoj, u Ateni nije bilo mira. Eksplodiralo je 8 manjih bombi ispred nekoliko poslovnica banaka i lokalnog ureda vladajuće konzervativne stranke. U Ateni je i naš Josip Šarić. Josipe, je li bilo žrtava u ovim eksplozijama? Nije bilo žrtava, radilo se o manjim improviziranim eksplozivnim napravama, pa se smatra, iako nitko nije preuzeo odgovornost, da iza toga stoje anarhisti, to je njihov stil, a i napadnute su banke, ono što oni napadaju cijelo vrijeme. Ovdje u Ateni je sada nastala i kriza gotovog novca, naime banke ne rade, a apsolutno svi bankomati u širem središtu grada su razbijeni. Inače, danas je prvi miran dan, dakle, nakon 7 dana nereda, i to planski studenti su rekli da danas neće biti nemira. Na današnji dan prije 7 dana u subotu ubijen je Aleksandros Grigoropulos. Njemu u počast, oni su ipak blokirali grad, ali mirno sjede po ulicama. Umjesto kamenja i molotovljivih koktela policiji su dijelili cvijeće. Nemiri se očekuju noćas jer su studenti najavili da za nekih sat vremena kreću prema mjestu na kojem je ubijen 15-godišnjak. Josipe, ipak u Patrasu su prosvjednici studenti zauzeli zgradu televizije. O čemu je riječ? Pa dakle, evo, prvi put od početka ove studentske pobune studenti su se obratili javnosti i rekli što traže. Oni su upali u jednu lokalnu TV postaju u trenutku dok su išle vijesti i rekli su da traže pad vlade i nove izbore. No, rekli su da također da ne žele ni opoziciju na vlasti, traže nove političare i nove političare. Dakle, jednostavno nove mlade ljude da preuzmu odgovornost za ovu zemlju, pogotovo u ovo vrijeme ekonomske krize. I također su zatražili razoružavanje policije i smanjivanje broja policajaca. Grčka na nekih 10,5 milijuna stanovnika ima 450.000 policajaca, što je apsolutno najveći omjer u Europi. Pogledajmo kako je to danas izgledalo. Prekidamo program, ja napuštam mjesto i prepuštam ga studentima kako bi mogli izraziti svoja gledišta u vezi s ubojstvom 15-godišnjeg dječaka. Ubojstvo mladića povuklo je okidač nezadovoljstva mladih zbog gospodarske krize, niskih plaća, nezaposlenosti. Premijer Karamanlis rekao je da ostavka ne dolazi u obzir, da bi pad vlade u ovom trenutku samo pogoršao situaciju, novi izbori pogotovo. Studenti su rekli da oni idu do kraja, da će nastaviti blokirati grčke gradove, pogotovo glavni grad, sve dok vlada ne odstupi. Prosvjedi se ovdje nastavljaju i drugih socijalnih grupa u društvu. U ponedjeljak svoj prosvjed imaju nezaposleni, u utorak sindikati, u srijedu su zajedno, a za 22. prosinac je najavljen opet opći generalni štrajk koji bi trebao trajati nekoliko dana. Danas je objavljeno i prvo istraživanje javnog mišljenja o svim ovim događajima u Grčkoj. Podrška vladi je pala ispod 40%, 90% Grka misli da stvari idu u opasnom i krivom smjeru, a više od 1/3 se boji građanskog rata. Ova situacija se nastavlja, apsolutno nitko ne može prognozirati do kada i kakav će biti kraj. Tonči se, toliko za sada. Bio je to Josip Šarić iz Atene.